Bog, dobivam puno pitanja o ovome i mislim da puno ljudi ne kuži da sam ja na prošlom brodu krenula snimat kada sam već 7 mjeseci bila na brodu. Kad mi je bilo dosadno, kad sam sve znala, šta se gdje dešava, kako sve funkcionira. I ovo mi je bilo kao dodatna neka zabava, od čega sam ja bila dosta ispunjena. Predivan je dan danas, mali. Dok na ovom brodu se još uvijek snalazim, znači ja sam na ovom brodu došla sam tek na brod početkom 11. mjeseca, znači 2 mjeseca, sad 2. I još uvijek se snalazim sa svim. Za sad su mi iskreno showovi bili bolji na prošlom brodu, ali Royal Caribbean je bio broj 1 u entertainmentu već 9 godina od svih cruise lineova, tako da to nije iznenađujuće. I to mi je iskreno što se tiče i produkcije, bolja mi je bila na Royalu, ali ja sam ovaj novi brod uzela zbog svjetskog putovanja, zbog destinacija i zbog iskustva koje ću steći putovanjem, više nego biti u showu. Showovi su isto super na ovom brodu i naravno svako iskustvo ti daje neke nove skillove koje možeš dalje koristiti u životu i koji će ti sigurno koristiti u životu, ali sam htjela putovati više. Htjela sam vidjeti svijeta, nisam nikad bila u Aziji uopće, nikad u Australiji, što ću sad isto vidjeti. Idemo i na jednu lokaciju koja je na papiru Antarktika, dio Južne Amerike, ja mislim. Tako da ekipa mi je isto bolja iskreno na ovom brodu, ima nas manje u kastu i nekako se bolje slažemo i skupa više radimo stvari, dok nas je bilo 23, ja mislim, na prošlom brodu i svako je našao neku svoju malu ekipicu ljudi, tako da nismo svi zajedno toliko družili. To je neki, recap za sad. I naravno našla sam Eliota na ovom brodu, što mi stvarno je predrago da smo skupa i da sam happy s tim i da mi to puno olakšava stvar, naravno, jer život na brodu zna biti jako težak kad si sam i usamljen. Da, hvala na pitanjima, pitajte me još pitanja. Pusa, bok!